Dobar dan. Danas ćemo se baviti najdužom opsadom u modernoj povijesti, dužom od opsade Leningrada tijekom II. Svjetskog rata. Radi se o opsadi Sarajeva koja je trajala od veljače 1992. do veljače 1996. godine. Tijekom tog razdoblja nestašice hrane, struje, vode, lijekova bile su svakodnevica, a stanovništvo je preživljavalo na razne načine. Krajem 1980-ih i početkom 90-ih komunizam u cijeloj Europi se raspadao. Raspadao se i u Jugoslaviji, ali za razliku od ostatka Europe koja se mirnim putem oprostila od komunizma, raspad Jugoslavije obilježen je ratom, prvenstveno na području Hrvatske i Bosne i Hercegovine. 1992. godine srpske snage okružile su glavni grad Bosne i Hercegovine, Sarajevo, koji će naredno 44 mjeseca biti potpuno odsječen od ostatka države i gotovo svakodnevno granatiran. Kako bismo se bolje upoznali s ovom situacijom, analizirat ćemo 3 izvora koja možete pronaći u našoj 6. čitanci, a možete im pristupiti pomoću ovoga QR koda. Prvi izvor je anketa preživjelih u kojoj su ih pitali kako su dolazili do struje, vode i ostalih potrepština. Čitamo 2 svjedočanstva. Prvo, kako smo opstali? Pa mislim da svaka osoba u BiH može napisati podeblju knjigu o opstanku u ratu. Vodu smo pronalazili po bunarima i barama, struju nismo mogli ni pronaći ni posuditi. Grijanje, stara odjeća i poneko drvo sa brda žuču. Cigarete, čaj od mente zamotan u noru. Drugi. Po vodu sam išao kao i ostali građani. Struju u većini slučajeva nisam imao, a inače sam je nabavljao tako što sam se tankim žicama priključivao na jedan vjerski objekt, odnosno džamiju. Grijao sam se nikako. Cigarete sam nabavljao pomoću trikova. Radio pa dobivao cigarete, mijenjao hranu. Iz izvora vidimo da su se građani Sarajeva snalazili kako su mogli. Životne potrepštine nisu imali. Grijali su se tako da su uložili namještaj, pa čak i parket, a prave cigarete bile su luksuz. Drugi je izvor jedno srpsko svjedočanstvo o preživljavanju. Nada Radosavljević, 52 godine, koja je prije 15 dana izašla iz Sarajeva, tvrdi da je za 7 mjeseci primila od međunarodne pomoći manje od litra ulja i da joj nije bilo prijatelja, među njima i muslimana, koji su joj pritekli u pomoć, umrla od gladi. Dakle, čak ni međunarodna pomoć nije bila dostatna za preživljavanje, pa je solidarnost među građanima Sarajeva postala jača od etničkih podjela. Treći su izvor 2 plakata festivala Sarajevo Winter ili Sarajevska zima. To je međunarodni projekt koji je prvi put održan 1984. i 1985. godine. A tijekom opsade Sarajeva, Gradska skupština grada Sarajeva uz potporu međunarodnih organizacija i gotovo 11.000 poznatih ličnosti iz cijeloga svijeta održala je manifestaciju Sarajevo, kulturni centar Europe. Prvi plakat aludira na 2 događaja. Prvi je pad Berlinskog zida koji se dogodio nekoliko godina prije opsade Sarajeva, a drugi je album The Wall britanske rock grupe Pink Floyd, u kojem se govori o podjelama i zidovima među ljudima. Na drugom plakatu imamo riječ Sarajevo, u je umetnuta engleska riječ war, rat, a ispod imamo riječ urbicid, koja znači ubijanje grada, odnosno bezrazlogno uništavanje urbanog prostora tijekom rata. Koje sve perspektive možemo uočiti? Prvi je izbor perspektiva pojedinca koji nastoji preživjeti i snaći se u nemogućim uvjetima. Tu su sudbinu dijelili brojni građani za vrijeme opsade, tragali su za osnovnim potrepštinama koje su u mirno doba uzimali zdravo za gotovo, struja, voda i prave cigarete. U drugome izboru vidimo još jedan element, a to je solidarnost. Koliko god su ljudi bili prepušteni samima sebi, ipak su mogli računati na pomoć susjeda i prijatelja, koji su bili u istoj situaciji. Iako je opsada pojačala svijest o različitim nacionalnim i vjerskim identitetima, solidarnost je preživjela. Treći izvor govori o pružanju otpora. Iako su bili pod opsadom, građani Sarajeva organizirali su festival kojim su poslali dvostruku poruku. Prva je poruka ta da život čak i pod opsadom može biti normalan, te da rat ne može i ne smije uništiti ljudsku kreativnost, a time i ljudsku slobodu.
Druga je poruka svijetu da ne ignorira rat i urbicid koji se događa u Sarajevu, nego da nastavi raditi na okončanju opsade. U 80-ima je bilo gotovo nemoguće zamisliti da će se u Europi dogoditi najveća opsada od Drugog svjetskog rata. Od nje je prošlo gotovo 30 godina, ali još uvijek je se sjećamo. Za kraj, 2 pitanja za razmišljanje. Prvo, što mislite kakvu ulogu snalažljivost, solidarnost pa i kulturno djelovanje imaju u ekstremnim situacijama poput ratova? I drugo pitanje, što mislite reagira li danas svijet brže i bolje na humanitarne krize poput one u Sarajevu ili treba još poraditi na tome? Za više sadržaja posjetite našu stranicu joinhistory.net. Hvala na pažnji.